Zdravo svima i dobrodošli u Samrinu kuhinju. Imate 3 zreli banane koji se želite riješiti. Nemojte to raditi jer su banana kuglice odličan recept, a potrebno vam je svega 3 sastojka. Dakle, ono što je potrebno jesu 3 zreli banane, 300 g keksa, 50 g kokosa i po želji krim namaz. Ja sam koristila Nutellu. Prvo u zdjelu dodajemo 3 banane koje smo ogulili. Možete ih malo izrezati nožem. A zatim te 3 banane dobro izniječimo viljuškom. Sve je bolje ako su banane zrelije, zato što ćete ih lakše izgnječiti i bit će slađi. Nema potrebe da dodajete šećer, zato što će ova smjesa biti dovoljno slatka. Nakon što izniječimo banane, dodajemo 300 g mljevenog keksa. To sve zajedno lijepo sjedinimo dok ne dobijemo lijepu smjesu, kompaktnu, tako da možemo oblikovati kuglice. Ja sam smjesu sjedinila rukom jer mi tako najbolje ispadne. Smjesu sam podijelila na 2 dijela zato što ću u jedan dio dodati Nutellu, a i ne morate, dakle možete samo od ovakve smjesi oblikovati kuglice, uvaljati ih u kokos i to je to. Ja sam kuglice oblikovala odokativno, a ukoliko želite da vam svaka kuglica bude jednaka, možete ih i izvagati. Dakle, ja sam u drugi dio dodala 1 kašiku Nutelle. Možete i u cijelu smjesu dodati Nutellu ili nikako je ne dodavati, po želji. Također, kuglice možete uvaljati u čokoladne mrvice ili šarene mrvice i tako dalje. Puno je izbora, kako god vi to želite. Dakle, opet sam malo sjedinila ovu smjesu nakon što sam dodala Nutellu, te opet idemo na isti postupak, oblikujemo kuglice, uvaljamo ih u kokos i to je to. Obavezno probajte ovaj recept, javite mi vaše utiske, hvala vam na gledanju videa, pretplatite se na moj kanal i prijatno!